Dobro došli još jedan B podcast. Ovaj put u B podcastu imamo za gosta jednu mladu perspektivnu osobu iz Viteza, inače jeli, rodom s Kupresa, ali evo on će nam nešto reći više o sebi. To je Mateo Marić. Mateo, dobro došao u B podcast. Hvala vam lijepo na pozivu, bolje vas našao, pozdrav tebi dragi Filipe i evo našem Dariju. Hvala, evo. Rekao sam nešto sitno o tebi, znači sad si jel u Vitezu, to smo rekli, većinom tako sam te i upoznao preko tih društvenih mreža, vidio sam da si aktivan u Vitezu, da tu djeluješ, ali evo ti si mi rekao da si ti inače s Kupresa i da si dobar dio života proveo na Kupresa, ali si rođen u Makarskoj. Pa evo, ajde malo nešto za početak na rec više o sebi, da znamo. Pa ovako, rodio sam se u Makarskoj za vrijeme izbjeglišta 93. godine, onda smo doselili s vremenom na Kupres, gdje sam završio osnovnu i srednju školu. I evo, na Kupresu sam bio sve do svoje 22. godine, kada sam došao ovdje u srednju Bosnu. Zaposlio se u katoličkom školskom centru Petar Barbarić u Travniku. I evo, kroz tih nekih godinu dana kada sam radio u katoličkom centru, upisao sam fakultet ekonomski u Vitezu sveučilišta iz Mostara, gdje sam upoznao tadašnju djevojku. Evo, ženio se prije godinu i pol dana, živim Bogu hvala u sretnom braku. Evo, preporučio bi svim mladima da se upuste u bračne vode, jer je doista to blagoslov, jedan lijep, gdje se može doista uživati u jednim kompromisima. Da. Vjerujem, sretno ti u tom, evo, i nadam se da ćemo se i mi nekad oženiti i da će nam biti blagoslov kao što je tebi. A evo, za početak, Kupres, planina, mislim, planinsko područje. Imali smo jednog gosta za Kuprešaka, za gosta, to je bio Don Anto Lidić. On je nama pričao kako je njemu bilo jako neobično se spustiti iz tih planinskih krajeva, mogu reći planinskih krajeva, jer je to jedna velika nadmorska visina za razliku evo od srednje Bosne, Novog Travnika i Viteza. Kako je te bila ta transformacija? Pa je ovako, Kupres se nalazi na 1250 metara nadmorske visine i evo, igrom slučaja, od velečasnog Don Ante Ledića roditelji pokojni su bili naši susjedi u Kupresu, gdje su živjeli, znači, 50 metara od naše kuće, gdje smo se družili, moji roditelji i Donantini roditelji su se družili. I evo, to je isto bio jedan lijep period moga života, gdje sam upoznao Donantu i njegovu cijelu obitelj. Što se tiče mog ovdje, kako bi rekao, obitavanja u Vitezu i Središnjoj Bosni, teže mi je pao zrak u Vitezu i Središnjoj Bosni. Nisam nikad imao, recimo, problema sa disanjem, sa dišnim organima. Kada sam došao ovdje, dobio sam bronhitis. Ali što se tiče adaptacije na Vitez i Središnju Bosnu, ja sam ovdje pronašao svoju budućnost. Evo, kao što sam rekao, oženio sam se i evo, član sam jedne lijepe organizacije, evo, ujedno i voditelj te organizacije, i doista sam ponosan na sve što smo odradili kroz ovim neki vremenski period. Dobro, ajde, organizacije ćemo kasnije. Još me uvijek zanima to, odeš li na Kupres, budeš li na Kupresu, poželiš se Kupresa? Jel te lijepa sjećanja, uspomena, evo, vežu za Kupres? Kako se nazoveš, Ivane? Možda da sam se rodio na Kupresu, možda bi se i zvao Ivan. Ja. Ali evo, što se tiče Kupresa, kada prođemo Kupreška vrata, mislim da svi mi osjetimo taj neki poseban osjećaj. Ali evo, meni roditelji žive na Kupresu, pa doista kada odem ja osjećam nešto posebno. Vežu me lijepa sjećanja za Kupres, ja svoj Kupres volim, volim doći u njega i evo, i dan danas, Bog hvala, imam prijatelje, kontakte održavam sa svojim prijateljima, vrlo rado svaki put kad imam vremena dođem i sudjelujem u evo,
u druženju sa svojim kuprešacima, ali evo, pokušavam kada god uhvatim vremena najprije posjetiti svoje roditelje koji su evo, već sada malo onaj, stariji i biti im tu podrška jer evo, kao i svaki roditelj bili su uz djecu kroz njihovo odrastanje, da. Pa mislim da je evo, red da i djeca budu uz roditelje dok odrastaju. Pa tako da doista me vežu ta lijepa neka sjećanja kroz evo, moje neko naselje gdje nas je bilo dosta djece i gdje smo se družili, gdje je dobna razlika bila od mene koji sam možda bio u to vrijeme najmlađi, imao sam možda 8-9 godina do osobe koja je imala 25-6 godina i svi smo se zajedno družili, da. Svi smo evo, pravili takozvane logore po šumama, pa evo, i radili malo one nestašluka kralj daske da bi napravili logor i to su bili te neke ovaj, lijepe stvari koje smo provodili kroz to djetinjstvo što će doista ostati nama iz te generacije, iz toga vremena uvijek urezano u sjećanje. Nažalost, evo sad u Kupresu, pogotovo moje naselje, svi mi koji smo tu bili, svi su otišli onaj, negdje raditi, ali evo ja se nadam da ćemo se nekad i vratiti na Kupres. Ja. Znači, situacija na Kupresu isto kao i svugdje evo kod nas. Ovdje, ajmo reći, uzeti ćemo za primjer srednju Bosnu, mladi odlaze, ovo ono, fali ili gore mladeži. Pa mislim da je trend toga iseljavanja svugdje, pa evo, u nekim onaj, mjerilima sličan. Ovaj, što se tiče Kupresa, otišlo je puno mladih, otišlo je puno mojih školskih kolega, puno mojih prijatelja, evo što u Njemačku, što u Austriju, pa i Hrvatsku. Ali evo, ja se iskreno nadam da će se to nešto promijeniti, da će se ti mladi vraćati, da će pokušati svoju obitelj zadržati u Kupresu, a evo tako na poseban način mislim da će ovdje u Novom Travniku, Vitezu i Središnjoj Bosni mladi se vratiti, a ovi što su ovdje da će ostati. Dobro, evo ti si jedan pozitivan primjer čovjeka koji je ostao ovdje. Znači tu si, vidim kroz tvoj rad i trud da se stvarno zalažeš za Vitez, zalažeš se za mladež, zalažeš se za nove generacije, za siromašne, za svašta nešto. Vidim kroz tvoj rad. Kako je došlo do svega toga? Evo, kako je nastala tvoja organizacija, ta pomoć? Čemu tolika borba, evo, baš u Vitezu, evo, u srednjoj Bosni? Ovako, imam evo, u životu jedan lijep blagoslov, imam brata koji je svećenik. I evo, kroz njegov poziv, kroz odgoj kućni koji smo imali, mi smo uvijek živjeli tako da bi nekome ko nema uvijek imali želju pomoći. Međutim, ovaj, kada sam, evo, kad je brat se zaredio za svećenika, ja sam osjetio nešto da bih ja možda trebao biti svećenik. Međutim, ovaj, pokušavao sam ja, išao sam ja na neke razgovore i to. Međutim, kada sam više razmišljao o tome, shvatio sam da ću možda biti korisniji kao roditelj, možda ću odgojiti neko svoje dijete, da danas sutra bude dobar čovjek, da bude primjer drugima, ali najprije da, evo, da ja uvijek budem primjer drugima. I evo, kroz to neko vrijeme sam ja razmišljao što ja mogu učiniti za društvenu zajednicu u kojoj živim, u kojoj se nalazim. I onda sam, kada sam došao raditi u KŠC, mene KŠC odgojio, Katolički školski centar. Kada sam došao ovdje, da me netko ne bi krivo shvatio, odgojio su me moji roditelji, brat, sestra. Međutim, KŠC mi je dao nešto posebno. Imao sam priliku za duhovni rast u Katoličkom školskom centru, imam ga i danas, imam i danas takvu priliku. I kroz taj rad duhovnih, kako bi rekao, sa svećenicima u Katoličkom školskom centru, kroz
njihov, kroz suradnju sa njima, stekao sam to nešto što želim ja učiniti za nekoga drugog. I tako sam onaj sa kolegama svojim, Ivanom Džidom i Borsom Lovrinovićem, razgovarao o tome kako bi bilo dobro da ima neka organizacija koju se ljudi mogu obratiti. I onda smo mi odlučili osnovati udruženje i osnovali smo udruženje. I evo, nažalost, evo Bors je u Njemačkoj. Evo, nadam se da će on ovo gledati. Ja ga puno, puno pozdravljam. I evo, mi smo kroz taj neki rad od nekih tema koje smo imali na kavama u kafićima, došli do jedne realnosti koju smo ostvarili, to je da smo osnovali udruženje, da smo krenuli sa nekim svojim radom, ali naša prvenstvena ideja nije bila da budemo humanitarna udruga. To malo možda ljudi zna, jer smo mi htjeli da mi imamo edukacije za mlade, da mladi sudjeluju u društvu, da budu društveno aktivni. I htjeli smo odraditi te edukacije, htjeli smo mlade nekako približiti svemu onome što društvena zajednica donosi, gdje oni mogu napredovati. Međutim, s vremena na vrijeme, evo, potreba takva u društvu, da je potreba da mi obilazimo stare i nemoćne, da ih posjetimo. Imali smo mi i to u planu, da nas ne bi netko krivo shvatio. Obilazili smo mi te stare i nemoćne, međutim, kroz naš obilazak mi smo shvatili da je to doista jedna potreba koju mi moramo, hajde, da najljepše zvuči, da je moramo rješavati. Da moramo rješavati probleme tih starih nemoćnih koji su usamljeni, koji nemaju što jesti, koji nemaju drva, koji ne mogu otići platiti sebi liječenje, koji je treba odvesti na kemoterapiju, na ne znam. I evo, kroz određeni vremenski period mi smo pokušali to nešto. Na početku je to bilo jako teško, kao svaki početak, svaki početak je težak. Najveći problem uvijek financije. Onda smo mi dio svog novca davali za to kako bi mi pokrenuli sve to. Međutim, s vremena na vrijeme ljudi su prepoznali naš rad i evo, kroz ovo vrijeme doista su nam pomogli od političkih subjekata do društvenih osoba, do poduzetnika, gospodarstvenika. I doista, evo, ja im se zahvaljujem što su bili uz nas od početka i još što su i dan danas tu s nama. Čim se sve bavi ova vaša udruga? To je Hrvatska udruga mladih središnjoj Bosni Vitez. Čim se sve bavi ovo, osim tog dobrotvornog rada? Rekao si da imate neke radionice, da reci koliko imaju članova, koliko brojite, šta, evo, koje su to radionice, kako mladi mogu doći do vas, neko možda i nije čuo za vas, evo, ciljam na Novi Travnik, vjerovatno su vidite svi čuli, pa evo možeš nam malo više reći još o udruzi. Udruga broji negdje oko 40 članova. Uvijek je to oscilacija aktivnih i neaktivnih članova. Uvijek je negdje tu oko 10 aktivnih članova koji su uvijek tu, ona, iako su oni miješaju, nekad je netko aktivan jedno vrijeme pa nije i to. Ali je, hvala Bogu, to dobra situacija. I mi smo prvi svoj projekt koji smo realizirali, napravili smo jedno natjecanje u igri Društveno čovječe na ljudce, gdje su mladi, djeca i mladi igrali tu igru društvenu koja je obilježila djetinjstvo, evo, vjerovatno i moje i vaše. I taj projekt smo nazvali Radost Viteza. Evo, s tim smo projektom htjeli privući mlade, nekako ih afirmirati da se priključe radu naše udruge. I evo, mi smo nakon toga projekta dobili prve neke aktivne članove koji su doprinijeli društvenoj zajednici. Nakon toga smo organizirali jedan izlet jednodnevni u Ljubuški i Međugorje, gdje smo posjetili
Humac, najstariji muzej u Bosni i Hercegovini, gdje smo posjetili Međugorje, Svetište, gdje smo posjetili Kravice i tako. Znači, ima nas svugdje. Evo sad trenutno realiziramo radionice interaktivne za djecu u dvije kategorije. Jedna kategorija od 3 do 7 godina, a druga od 7 do 10 godina. Gdje djeca mogu subotom doći kod nas u prostor. Naša pedagogica Marija Čalić vodi radionice i evo, djeca doista sa interakcijom mogu postići puno toga, mogu kvalitetno napredovati, mogu pravilno izgovarati svoje ove, kako bi rekao, riječi koje najviše trebaju koristiti i retorički napredovati, raditi na svojoj elokvenciji. Djeca danas možda nemaju priliku raditi na tome, ali evo kroz te neke radionice mogu raditi i evo to je nešto što je pozitivno. Također smo radili i na ekološkim projektima. Uredili smo zajedno sa ribolovnim društvom iz Viteza, uredili smo jednu šetcu uz rijeku Lašvu gdje smo postavili 6 betonskih klupa, očistili i lijevu i desnu obalu rijeke Lašve, gdje smo posadili 100 biljaka raznih vrsta i imali smo svečano otvorenje, ujedno tu proslavili prvu godišnjicu udruge. I evo, mislim da smo u dosta sfera, ali evo, žitelji nas najviše prepoznaju po tom humanitarnom radu i evo, ja sam rekao neki dan, ja više ne radim u udruzi, ja u udrugu živim i mislim da dosta članova je živi i to je ono što je doista plod, možda i nečije molitve. Da. Pa ima li, evo, ima li, znam da ima, ali evo, koliko ima te bijede, te siromaštva po srednjoj Bosni? Mi smo u 2,5 godine posjetili 213 obitelji do prije možda 15 dana, sad je to malo više, različitih obitelji. Na području, znači, Busovače, Viteza, Travnika, Novog Travnika, Bugovina i Uskuplja. I evo, jedan od primjera koje mogu navesti, a bilo ih je dosta puno, gdje je bilo dosta bijede, bila je jedna baka kojoj smo došli, 4 dana nije ništa jela. I evo, dočekala nas je tako što smo mi čuli preko jedne osobe za nju, djeca su joj vani, međutim djeca ne mare za nju. Mi smo došli tu, zvonili, kucali, međutim nitko ne otvara. Ja sam provirio kroz prozor, baka puže do vrata, nekako nam je otvorila vrata. Možete možda negdje na Facebook stranici našoj naći tu sliku, to je negdje bilo u ovo vrijeme prošle godine, gdje ona kleči ispred vrata. Mi smo uslikali ne da sebe promoviramo, nego nijedna naša objava nije zbog naše promocije, zapravo najmanje zbog naše promocije, ne mogu reći da nije zbog naše promocije, nego je čisto zbog toga da pokažemo što mi radimo i da potaknemo druge da rade slične stvari. Također smo dolazili u situaciju da netko treba ići na liječenje, treba platiti liječenje, ne može platiti liječenje, pa smo mi evo kroz pronalazak nekih sredstava uspjeli riješiti i taj problem. Evo, tako da doista puno ima siromaštva, puno ima neimaštine, ali evo, kažem vam da kroz evo nekih 2,5 godine smo postavili preko 200 obitelji, sada kad smo radili za Božić, za Božićne praznike i novogodišnje akciju dijeljenja paketa prehrambenih i higijene, 180 smo podijelili paketa, što znači da se to smanjilo ne na način da tih obitelji više nema ili da su oni se zaposlili, mislim ima i tih primjera, nego većina primjera je ta što su oni
dobili pomoć svoga susjeda koji nije znao da su oni u takvom stanju, a saznao je tako što smo mi objavili to na svojim društvenim mrežama. I evo, to je nešto što je naš cilj zapravo. Ja. Ma ja, mislim, pratim eto vaš rad. Nažalost, takva je situacija. Mislim, ne samo kod nas, mislim da je to globalni problem svugdje u svijetu. Ali evo, divno je čuti da se tako ljudi, pogotovo mladi, bave time. A ovdje na ovoj brošuri, to sam, znam da ste kroz neki rad pomagali u Africi. Možete nam evo o tom nešto reći. Da evo, čisto da naši gledatelji znaju, možda će se neko odazvati da vam pomogne na bilo kakav način. Šta ste tu radili? Mi smo prošle godine, negdje sredinom godine, planirali izdati brošuru o našem radu, što smo sve radili, većinu naših aktivnosti da pokušamo predočiti kroz tu brošuru. I u jednom trenutku ja sam na Facebooku kroz tih par dana vidio objave od Martine Fišić, inače isto iz Novog Travnika. Ona je objavila nešto o izgradnji škole, da su potrebna sredstva i to. Međutim, kada sam se čuo sa Martinom, ja sam njoj predložio da mi pokušamo zajedno nešto napraviti. Ja sam njoj rekao da smo mi, da mi imamo plan tiskati brošuru o radu udruge i da bi evo mogli tu brošuru možda prodavati i prikupljeni novac dati za izgradnju škole u Africi. I kada smo krenuli sa tom pričom, mi smo našli sponzore za tiskanje brošure. Obećali sponzorima da ćemo ih staviti, iako oni to nisu tražili. Mi smo rekli da ćemo ih staviti u znak zahvalnosti, njihovu reklamu u brošuru. I evo, mi smo tiskali prvi put 300 primjeraka. I evo, mi ćemo to prodavati, plan je bio, mi ćemo to prodavati. Kontaktirali smo župnike u Srednjoj Bosni, pa smo išli u Zagreb, išli smo i u Mostar, išli smo i u Ljubuški, Kiseljak, sve smo obišli, stvarno, ono gdje smo god mogli biti, bili smo. I evo, prvi put kad smo krenuli sa tom prodajom, za 5 dana smo prodali 300 primjeraka brošure. Točan broj, ne mogu se sada sjetiti koliko smo prodali brošure, ali smo bili i, znači, 4 puta smo tiskali brošure. Da. Sigurno negdje oko 1000 do 1700 komada da smo otiskali. Međutim, mi smo to u dogovoru sa sestrom u Africi i mjesnim župnikom u Africi sa Martinom dogovorili da od novca koji zaradimo tiskamo drugi dio brošura, i tako smo to od tog novca tiskali i dalje. I da. Uglavnom, evo, mislim da se škola u međuvremenu i završila, treba još novac za toalete, mislim da su i to prikupili, da je, evo, mi smo bili jedan kotačić toga, nismo mi, nadam se da smo mi njima pomogli nešto, koliko smo mi mogli, koliko su žitelji mog Središnje Bosne. I evo, ovim putem doista hvala, evo, zahvalio sam se i prije, ali evo i sad se zahvaljujem svim župnicima koji su nas doista ugostili i koji su prihvatili ovu našu akciju kao svojom. Da. Znači, dobro, evo, tu je ta Afrika, jeli, tu je u brošuri. Njima stvarno treba pomoć. A Martina Fišić, je li ona još tamo ili... Evo, Martina, privremeno baš bila kada tamo? Sam putovao ovamo, čuo sam se sa Martinom. Mislim da u ponedjeljak ima let za Dublin. Bila je tu par dana u Bosni i Hercegovini, pa evo ide za Dublin. Mislim da gore radi. Tako da, evo, imamo još lijepe te kontakte sa Martinom i to održavamo te kontakte. Martina je jako vrijedna osoba, puna ideja, pozitivna, i to je ono što danas mladosti fali, da malo ima toga mladenačkog entuzijazma. Pa evo, mladost ide. Situacija možda sad nije nešto da se raja masovno ide kao
prethodnih godina, to rezultat sadašnje situacije vezano za koronavirus. Kako mogu, šta ti misliš, šta se može promijeniti da mladi ostaju tu? Evo, ti si jedan pozitivan primjer, evo, mogu ja sebe, Darija, navesti da smo tu, da se borimo nekako, da pokušavamo tu kroz sve neke načine opstati. Šta se može promijeniti? Evo, to nek bude neka poruka našoj vlasti. Šta ti misliš, kako da se promijeni situacija da bi mladi tu ostajali? Treba, mislim da je problem malo i u mladima, da je mladi trebaju se uključiti u društvene aktivnosti, u svojoj vlastitoj društvenoj zajednici. Evo, mi kroz udrugu Dosta mladih je priključeno našoj udruzi i evo rade, recimo, na radionicama, imaju svoj honorar. I tu, evo, rade osobe, jedna osoba vodi higijenu, jedna osoba vodi radioncu, jedna osoba pomaže voditelju radionce. I evo, to su te neke stvari gdje se mladi mogu uključiti i se mogu motivirati. Ono gdje smo mi pokušavali mladima pomoći, to je kroz pomoć porodiljama. Evo, mi imamo interni dogovor da svaki član koji zna za neku porodilju, trudnicu, da je potrebno, evo, autosjedalica, kolica, krevetac, da nam se javi, da nam dadnu kontakte, evo, da pokušamo mi pomoći toj obitelji, pogotovo jer su to najčešće mlade obitelji. Evo, mi želimo motivirati tako mlade da ostanu ovdje i mi ćemo uvijek biti uz te obitelji, znači nije bitno da li ta obitelj socijalno ugrožena ili nije, nego je bitno da oni osjete da se netko brine za njih, da netko misli o tome hoće li oni imati autosjedalicu ili neće. I evo, mi smo pokušavali kroz neke projekte doći do sredstava za takve stvari, nade ima, obećanja ima, pa evo, nadam se da ćemo mi kroz te neke svoje aktivnosti pokušati i uspjeti mladim bračnim parovima pomoći u tome. Evo, to je jedan od primjera kako mlade motivirati da ostanu. Jer danas je dosta pesimizma i to onda tjera mlade iz Bosne i Hercegovine i svega. A mislim da ovdje doista može se opstati, može se ostati. Samo treba rad. Ja znam da je ovdje možda treba puno više vremenski raditi nego evo u Njemačku da bi se zaradio neki novac, isti novac. Ali evo, kroz te neke aktivnosti, kroz uključivanje u aktivni rad u društvenoj zajednici, kroz napredak, kroz ulaganje u sebe, u svoje znanje, može se puno postići. Da, pa evo, kakva je vlast? Evo, tebe ću pitati striktno za Vitezi, ti si ipak sad u Vitezu. Kako vlast radi na mladima? Pa mi imamo izvrsnu komunikaciju, izvrsna je relacija između evo, sadašnjeg načelnika i evo i bivšeg načelnika, sadašnjeg Borisa Marjanovića, s kojim imamo doista jednu lijepu suradnju. Od kako je preuzeo funkciju, imali smo par internih sastanaka, imali smo nedavno prijem kod njega u općini, gdje nas je ugostio, gdje smo razgovarali, gdje su članovi predstavili ono što oni rade, da se vidi da to nije lice jednog čovjeka, da tu postoji jedan tim koji radi u udruzi, koji zajedno stvara neku novu vrijednost. I to je ono što treba obradovati sve u Vitezu, jer evo, dobili smo doista načelnika koji ima viziju i koji želi raditi i to mi je nešto drago. Imamo doista i evo, druge razine vlasti u Vitezu gdje nam osobe iz političkog društva puno pomažu. Evo, to je nešto jako pozitivno. Evo, na jedan poseban način trebam zahvaliti gospodinu Jakovu Križanoviću koji je evo, bio uvijek tu uz nas, gdje nam je puno puta pomogao da dođemo do nekih
sredstava kroz fondove Republike Hrvatske, kroz EU fondove, kroz fondove na razini federacije i županije, gdje nas je preporučio, gdje je vidio da mi imamo jednu viziju, ali evo, Jakov je mlad, Jakov je stariji od mene godinu dana, ali evo, zajedno radimo i doista smo u Vitezu napravili jedan tim koji hoće, želi i evo, mislim da se vidi da može puno toga napraviti i pokrenuli smo jednu pozitivnu priču. Pa, evo, jesi planirao kad otići iz Viteza u Njemačku ili Austriju na zapad? Jel te nekad nešto poljukalo da odiš vani? Šta je, mislim, šta te veže, evo, sad da ostaneš ovdje? Ja kada sam radio u Kupresu u jednom restoranu, otišao sam sezonski 2 mjeseca u Njemačku raditi. Nisam impresioniran tom Njemačkom i evo, vratio sam se tu i mislim da ni turistički više neću otići u Njemačku. Ne. Pa dobro. Pa dobro, mislim, nije lako. Ko nema dobar posao, ajmo realno malo sagledat situaciju. Neki su ljudi prošle godine dobili čak masovno, neki su firme davale otkaze. To nije jednostavno. Neke obitelji žive sa jednom plaćom, 500-600 maraka. Obraćaju vam se takvi ljudi? Kada je krenula korona, mi smo krenuli u obilazak aktivno svih obitelji koji su nam se javljali. Međutim, slučajno smo naišli na jednu obitelj, vozili smo se s autom, pitali za jednu drugu obitelj i gospođa nam je se rasplakala. Što je bilo, ona i suprug radili u jednom poduzeću, ajde da... Reći što ima vezi. U Vitezu. I oba dvoje su dobili otkaz. Yeah. I oba dvoje su imali kredit. Djeca im radila u Njemačkoj, dvoje djece, oba dvojica dobila otkaz, oba dvojica došli kući. A kredit tu i njih četvero. U međuvremenu otac imao moždani udar i treba na liječenje. I mi smo tu našli, žena je nama to ispričala i ja sam kroz priču sa članovima tražili smo tu neku drugu obitelj, mi smo prošli, ja sam došao kući i razmišljamo o toj obitelji i evo, supruga mi govori, Mateo, mislim da bi trebalo otići. I isti, evo, kad smo ušli u kući, ne znam, smo bili 15 minuta u kući i spakirali smo jedan veliki paket hrane, higijene i svega i odnijeli smo toj obitelji i evo i dan danas se čujemo sa tom obitelji. Djeca su počela raditi, gospođa čisti jedan objekat, gospodin je bolje poslije moždanog udara i želim doista, on će se prepoznati vjerovatno u ovom podcastu, ali nešto predivno što mene raduje kada, znači, ne patim od toga, ali doista lijep gest kada mi netko čestita rođendan, sjetim se rođendana od tih, kada mi Uskrs čestita, Božić. Da. Ne tražim to, ali doista to nešto lijepo, da oni cijene ono što smo mi učinili za njih u nekim, evo, recimo, najtežim trenucima životnim. I kroz naš rad sam doista puno zahvalnosti vidio. A da se razumijem, puno i na zahvalnosti. Imali, prevara, imali. Pa imali smo par pokušaja da nas ljudi prevare, ali evo kroz neko, aj sad rećemo da imamo sad neko iskustvo doista u tom radu. 2,5 godine radimo taj rad humanitarni gdje obilazimo. Evo ja već, hajde rećemo na nekim žargonom, mogu čitati ljude. Kakvi su, da li hoće rad, da li je to problem nemara ili je tu problem nekoga odgoja. Ali evo, imali smo par zahtjeva gdje su nam obitelj tražili
pomoć, mi uđemo u kuću, iako u većini slučajeva ne ulazimo, ali kad vidimo da je nešto, uđemo namjerno. Svi puše Marlboro, cigare, svaki ima mobitel, bolji nego evo, i ti i ja. To je ono što me odmah odvrati i kad ja vidim da, kada ja tražim od, kada oni se žale da nemaju posla, da neće da rade, kada im ja nađem nešto da urade, evo, za udrugu, za dobiće honorar, da, dobro, ne znam, da otiraju nešto, odvezu, da očiste, i kada on to odbiju, kada im je to poniženje, mislim da takvim osobama onda nije potrebna nikakva financijska pomoć ni materijalna. Ja. I ja ću uvijek onoga ko radi, ko želi posaditi, evo, mi smo podijelili prošle godine skoro pa tonu sjemenskog krompira. Znači, nismo gledali je li neko socijalni slučaj, ili nije. Svi oni koji žele rad, dobit će vreću sjemenskog krompira. Da. I evo, prve godine smo to dijelili na način da nismo tražili da nam vrate. Ove godine ćemo, evo sad, u roku 10-15 dana kupiti opet sjemena, dijeliti, i evo, dio će se trebati vratiti u udrugu. S jednim dijelom ćemo riješiti ove koji uzmu pomoć, koji dobiju pomoć, a s drugim dijelom koji oni vrate ćemo riješiti onu drugu polovicu. Evo, nadam se da ćemo tako pokušati smanjiti troškove tih humanitarnih akcija na taj način kako ćemo dio usjeva dati drugom dijelu obitelji. Pa to kad kažeš, zovnete nekog, eto, na neku vrstu pomoći uz honorar, da vam pomogne da nešto uradi za udrugu, usto će dobiti honorar, pa je to isponženja. Je li to problem do čovjeka ili je to problem do društva? Šta ti misliš? Evo, znaš, kod nas je malo društvo drugačije, na zapadu i neka druga društva, malo je kritičnije. Inače, kod nas je taj materializam zastupljen. Baš to, svak voli da ima Marlboro, da ima dobar telefon, makar nemo za, ne znam, za kruha, ali eto, imat ću telefon. Je li to problem do društva kad neko neće da, evo, da kopa? Pa mislim da društvo tempira nama ritam svima. Da. Da, pogotovo danas društvene mreže, sve tako dostupno, a puno dezinformacija. I mi prihvaćamo sve što je na Facebooku, na Instagramu, sve što je na svakakvim portalima, mi prihvaćamo to kao istinu. Pogotovo osobe u podmakloj dobi koji su se priključili društvenim mrežama, koji čitaju portale, oni misle da je sve izmišljotina, da ništa ne postoji, da evo, on teoretičar zavjere, pune su ih društvene mreže, pogotovo evo, za vrijeme korone. Što se tiče, mislim da društvene mreže kvare taj odnos posla i radnika. Da su prije, dok nije bilo, evo, dok nisu tako društvene mreže bile dostupne, da smo mi prije htjeli puno više raditi, da smo puno više se družili, da smo puno više, evo, jedan primjer, da smo znali se igrat, ne znam, skrivača, jer je to prije bilo in, a danas više to nije in, zato što se to ne objavljuje nigdje na društvenim mrežama. Da se objavljuje, možda bi opet igrali. I to je nešto što, evo, mladima, ne da ja to krivim, to je, takav je trend, tako je vrijeme došlo, neke stvari su prošle, pregazilo ih vrijeme, ali evo, nadam se da kroz evo, naš rad, kroz motivaciju mladih, da ćemo mi mijenjati društvene navike. Evo, bilo je obitelj gdje smo mi posjetili, gdje smo kroz neke naše kontakte uspjeli riješiti neko radno mjesto u kafiću, ne znam, da bude konobar i to. Da. I evo, i dan danas te osobe radi. Super. Sve jedne osobe koje su tražile posao, našle su ga. Znači, evo, mi, ja poznajem, recimo, vlasnika, netko od članova poznaje nekog drugog vlasnika, i tako smo uspjeli ljudima pronaći posao. I evo, hvala Bogu, i dan danas, mislim da skoro svi, ima ih možda desetak,
Mislim da skoro svi rade i dan danas, evo, godinu dana, da i dan danas rade na tim radnim mjestima. Da. Pa je li teško naći posao, evo, sad, tim mladima? Mislim da je. Mislim da je. Gdje je problem? Gdje je problem? Mislim da je ti si, evo, teško. Ti si nekako u tom društvu, puno se krećeš u društvu, puno se, tu si, u, malo imaš veze i s tim političarima, mislim, evo, susrećeš se, bio si kod načelnika, ono, gdje je problem, gdje je, zašto nema posla? Šta ti misliš? Pa, puno je se, evo, kvalitetnih tvornica zatvorilo, puno je radne snage otišlo. Evo, danas, kada bi mi krenuli neki veći infrastrukturalni projekt, ja ne znam tko bi to nama ona, i mogao raditi, jer ono što je donekle bilo kvalitetno od radnika, to je otišlo vani. Međutim, mlade treba motivirati. Treba im kroz, evo, EU fondove, znači priključiti se EU fondovima kako bi mladi sami svoje poduzeće osnovali. Evo, doista, ja sam u tome krugu, pratim to i doista ima prilike. Evo, pozivam sve mlade da prate stranicu Mreže Mira znači na internetu. I tu ima doista lijepih projekata kroz koje mladi mogu osnovati svoje poduzeće, kako mogu ostvariti svoj profit, kako mogu napisati projekt, kako ga mogu realizirati, kako se mogu uključiti. I evo, to su te neka rješenja kroz koja mladi mogu doći do nekog, evo, novca koji je neophodan, do jednog svog osobnog rejtinga u društvu, u društvenoj zajednici, jer evo danas moramo priznati da mladi malo pate od evo, rekao si, bitno je da imam mobitel, nije bitno da li imam marku jednu u džepu, ali mislim da treba u životu postaviti samo prioritete, poredati ih, sjest svaku večer i sve prioritete za sutrašnji dan poredati i mislim da je tu ključ uspjeha. Evo, htio sam te pitat, to je ono, mogu reći, najbitnije nekako u bilo kojem projektu, u bilo kojem radu, kako se financira udruga vaša? Kako dolazite do sredstava? Ko vas sve pomaže? Nije jednostavno, svaka marka je bitna, svaka marka je velika. Svaki ta sadnica, te šta već uzmate, sve je to novac. Početak udruge je bio jako težak, ko što kažu trnovite, evo vi najbolje znate kako je bilo vama na početku, a gdje ste danas. Tako da, evo, na početku je bilo jako teško, smo dolazili do sredstava, jer evo danas žitelji, gospodarstvenici, imaju manjak povjerenja u nevladne organizacije. Jer je tu kroz našu, evo, povijest bilo doista svega. Ali evo, mi smo kroz svoj neki koliko toliko transparentan rad uspjeli dokazati i pokazati da mi radimo za dobrobit društvene zajednice. I evo, mi smo svaki put kada smo dobili novac od gospodarskih subjekata opravdali taj novac, tako što smo poslali uplatnice, isplatnice, izvode i dali smo onaj osjećaj povjerenja svakom gospodarskom subjektu, svakom direktoru poduzeća i svaki put kada nama, evo, pogotovo sada, to smo sad osjetili, evo, imali smo realizaciju projekta kupnje automobila gdje smo mi doista za 20 dana skupili 4000 maraka. Nešto više od 4000 maraka. I kupili smo automobil, Pandu, koja će nam služiti za potrebe udruge, jer većinu svojih aktivnosti smo provodili, realizirali sa svojim vlastitim automobilima. I evo, to je jedan primjer kako nama gospodarski subjekti vjeruju, žitelji kako nam vjeruju, jer mi
doista pokušavamo sve svoje troškove opravdati. Zato mi dio svojih aktivnosti objavljujemo na društvenim mrežama. Nismo sve, negdje oko 80% sad trenutno objavljujemo, 20% ne objavljujemo svojih aktivnosti zbog evo, zaštite korisnika naših pomoći. Ali evo, evo imali smo intervenciju u sa nedjelje na ponedjeljak. Znači, u 3 sata ujutru jedna baka zvala, sama živi, nije joj bilo dobro, zvali smo hitnu, dok je hitna došla, ja sam došao tamo u stan, baka nije bila dobro, odvezao sam je, u stvar hitna je odvezla u hitnu, ja sam došao s autom spred hitne, bio s njom tu cijelo vrijeme, dovezao smo je, ja sam je osobno dovezao kući, nakon tretmana medicinskog dovezao sam je kući, ona sama živi, bilo mi je žao ostaviti onaj samu u stanu da je opet ne bi nešto bilo loše, ostao sam tu kako se kaže bdio pored nje, ona je spavala, ja sam tu sjedio, eto bilo mi je žao da joj se nešto dogodi, a da, evo, da sam ja otišao kući svojoj. I ona, to je jedna, hajde, nije ona baka, ona je gospođa starija, 64 godine ima, nema nikoga, tu je izbjeglica u Vitezu, živi. Živjela je u kući 20 godina gdje nije imala toaleta, nije, vani se kupala, prala kosu, imala poljski WC i 20 godina tako živjela, 18 godina bez vodi. I zadnje 2 godine je dobila bila vodu. Međutim, sredinom prošle godine mi smo pronašli jedan stan uz pomoć jednih dobročinitelja i ona sad živi u Vitezu, u gradu, u tom stanu. Ne plaća ni režije, ni telefon, ni ništa ne plaća osim hrane. Evo mi joj pomognemo neka sa hranom. Ona ima 120, čini se, maraka primanja socijalnog. Za godinu dana ide u mirovinu. Ima će pravo na mirovinu, na onu minimalnu, i onda će moći sebi stan iznajmiti. Na 2 godine je potpisan ugovor sa vlasnikom stana, bit će u tom stanu. Evo, to je jedan od primjera kako smo, recimo, pomogli i kako nam ljudi vjeruju. Kako, evo, netko može dati svoj stan, kako netko može dati svoj vlastiti novac. Mi smo doista se trudili, želim postići ozračje u udruzi jedno obiteljsko. Ima svako pravo na svoje mišljenje, na svoj prijedlog. Kada imamo sastanak, datimo ga na glasanje. Neke stvari ja osobno presjećem koje nisu dobre za udrugu, jer trenutno ja vodim udruženje i ono što ja mislim da je ispravno, ja ću učiniti, ok, mogu ja saslušati sugestije, ako je više članova za jedan prijedlog, a ja nisam, ja ću podržati članove. Međutim, sada ja vodim udrugu i neke stvari voditelj udruge mora presjeći, jer on stavlja svoj potpis na ugovore, na donirana sredstva i on svojom osobnošću pravda ta sredstva. I tako da, evo, mislim da smo kroz evo 2,5 godine doista stekli veliko povjerenje gospodarskih subjekata, političkih, evo i cijele društvene zajednice u Vitezu, Lašanskoj dolini. Evo, na jedan poseban način se mogu prisjetiti kada smo bili u Ljubuškom, koliko u Ljubuškom osoba zna za Hrvatsku udrugu mladih. Ja sam doista bio, to mi je jedan od najljepših trenutaka kada sam čuo za to da netko zna za nas. Kada dolaze osobe starije životne dobi i pričaju o tome kako su nas gledali na HRT-u, na televiziji Herceg Bosne. I to je ono što mi želimo promijeniti sa tim video prilazima, želimo promijeniti stanje u našoj društvenoj zajednici. Pokrenuli smo i svoj YouTube kanal gdje snimamo stare i nemoćne osobe, snimamo njihove priče, naše posjete njima
i evo da, da drugi ljudi vide kroz naš rad kako se može neke stvari u, kako se neke stvari mogu unaprijediti. Evo, vi ste u kratko vrijeme postigli puno uspjeha, to sam vam rekao i prije početka snimanja, da sam ja jako zadovoljan i da sam mnogo puta vas pohvalio za vaš rad, i to je nešto, vi ste jedna također jedna pozitivna priča, pozitivna energija, viteza Srećne Bosne, posebno jedan, hajmo reći, biser novog Travnika. Hvala, hvala na lijepim riječima. Evo ovako, ovim ćemo, hvala na lijepim riječima još jednom, ovim ćemo nekako privesti kraju ovu emisiju. Ne znam da li imaš nešto za kraj za naše gledatelje, neku poruku, neki poziv, evo, možda da se učlane u tvoju udrugu, u vašu, pardon, udrugu, ili nešto slično, pa evo, ako želiš nešto da kažeš. Pa evo, ja bih pozvao sve mlade koji, koji jesu mladi, oni koji se tako osjećaju, da se slobodno priključe radu Hrvatske udruge mladih u Središnjoj Bosni, da budu dio našega tima, da volontiraju, da zajedno s nama obilaze stare nemoćne osobe, da vide njihove životne priče, što su oni proživjeli kroz život, jer doista tu ima jako lijepih, ajmo reći, i poučnih priča, što može promijeniti jedan život. A evo, doista neke priče su promijenile jedan dio moga života, od kako sam ih čuo, ja se drugačije odnosim prema nekim stvarima. I evo, doista želim pozvati sve mlade da budu aktivni u svojim društvenim zajednicama, evo, gdje god oni živjeli, da, da pokušaju, evo, kroz te nevladne organizacije pisati projekte, realizirati projekte i na kraju krajeva zaraditi neki honorar. Da. Mateo, hvala ti na gostovanju, hvala ti što si došao, što si odazvao, bilo mi je drago da te ugostim. Više ljudi mi je tebe spomenulo za gosta, evo, i drago mi je da smo to obavili. Želim ti puno sreće u daljnjem radu, kroz društvo, kroz udrugu, kroz pomaganje, evo, i mi ćemo se odazvati na neki način, bilo kako, ovaj, da pomognemo kroz B-podcast, kroz naš YouTube kanal, za bilo kakvu promociju, za bilo šta, za bilo kakvu pomoć, možda i neku suradnju za budućnost, pa evo. Pa evo, ja već imam neke ideje u glavi za, za suradnju, jer mi smo uvijek tu za bilo kakvu suradnju, ako je, naravno, pozitivna suradnja, i evo, ja bih se iskreno zahvalio vama na pozivu. Ja sam ponosan što sam ovdje, onaj, kod vas i što sam dio ove vaše priče, vašega podcasta, evo, što Dario sprema ovako, onaj, što montira dobro video zapise. Evo, doista sam ponosan, kažem, što sam ovdje, što mogu biti dio vaše priče. Hvala i sve u svemu, eto, sve sam ti rekao, komunicirat ćemo dalje, napravit ćemo neku stvar za kraj, evo, i našim gledateljima. Podržite udrugu, Hrvatsku udrugu mladih u Srednjoj Bosni Vitez, ako želite priključite se, pomozite u njihovim dobrotvornim projektima, novčano ili na neki drugi način, evo, dobrotvornim radom. Pretplatite se na naš YouTube kanal, evo, i Udruga mladih ima svoj YouTube kanal, eto, podržite nas na taj način i eto, do idućeg gledanja. Hvala.